Dobar dan svima. Danas vježbamo vježbe za judo, s obzirom da smo doma, vrlo jednostavno sa pojasom. Znači, za danas nam treba pojas. Uzmemo pojas. Ako nemamo koji, skinemo svoj. Prvo ga malo pripremimo, uzmemo sredinu. Zavezemo jedan čvor, da malo to viri. Pa provučemo još jednom ako treba. I dobijemo fini čvor koji je kao neko klatno. I za današnju vježbu koja se zove Dashi Harai, odnosno vježba za Dashi Harai, koja je jako bitna jer se razvija osjećaj, počnemo sa prvom vježbom, a to je da samo okrenemo fino stopalo, mali prsti na strunjači ili na tepih ako ste doma, i vježbamo pokrete kao za Dashi Harai. Ta prednja vježba, jako bitna za osjećaj, je da u trenutku kada prođe čvor, ga gurnemo. Još naprednija vježba je da ne gledamo u čvor, nego gledamo ravno i onda radimo na osjećaj. Hop, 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 hop. Okay. Još naprednija vježba je kad ide klatno prema nama, u trenutku prije nego što dođe do nas, mi radimo vježbu kao za Dashi Harai. Okay. Slična vježba za Okuryashi Harai, kad se malo više gibamo, ovisno koliko vam je dnevni boravak ili stan. Znači, kad se krećemo, kopala, ili na drugu stranu, kopala. Okay. To je bila jednostavna vježba, nije teška, možete ponoviti jednom 10 puta, ne više od 10.000 puta, to može biti zamorno. I nakon toga, naravno, malo si razgibajte noge, prepone, koljena, stopala i sve ostalo. Hvala, vidimo se.